Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan webinar iz serije što je novo u Inventoru 2022. Za danas sam predvidio, to jest hvala svima što ste rezervirali vrijeme od neki sat vremena, da budete s nama ovdje na ovoj prezentaciji. Za početak da predstavim sebe i poduzeće. Dakle, ja sam Bojan Čabradi, već 7 godina radim u Community Radecusu, koji vjerujem da svi znadete kao Autodeskov partner. Uglavnom sam zadužen za sve što se tiče product design manufacturing rješenja. Dakle, ako imate bilo kakva pitanja sad ili bilo kad vezano uz Inventor, Fusion 360 i slične alate ili bilo kakvu primjenu u području strojarstva i product dizajna, slobodno se javite nama ili meni direktno. Na kraju ću vam naravno dati i svoj kontakt. Danas se bavimo sa temom Model States, dakle izdvojena jedna nova funkcionalnost u verziji 2022 koja vjerujem da će nekima biti zanimljiva. Ako pogledamo sve teme, za početak samo kratko o poduzeću iz kojeg dolazim, isto tako kratko i o svim novostima koje su dodane u Inventoru 2022 i zatim idemo u detalje raditi funkcionalnost Model States i to će biti to za danas što je predviđeno. Dakle, poduzeće Community Radecus sa svojim novim sloganom Making Things Simple, znači uvijek volimo pojednostaviti stvari koliko god one se činile na prvo kompliciranim. Uz to što smo Autodesk Gold partner već dugi niz godina, možemo vam ponuditi i analize vaših internih, eksternih CAD procesa i svih ostalih procesa koji se vežu na nekakav projektni ured i slične stvari. Nudimo vam ajmo reći nekakav proof of concept koji se sastoji od rješenja, implementacije i na kraju možemo ponuditi i podršku za vaš rad, djelatnike u smislu obuke, implementacije sličnih stvari. Ako gledamo kroz brojeve, znači naše poduzeće, ukupno imamo neki 9 zastupstava, dakle tu uz Autodesk imamo Microsoft, Adobe i neki hardware. Samo Autodesk poslovanje, znači imamo preko 300 aktivnih klijenata, još stotine klijenata koji su, ajmo reći, kupili jednokratno licence još u doba kad se mogle kupovati u trajnom obliku, znači trenutno aktivnih preko 300 sa ukupno nekih 470 ugovora i ukupno se brinemo o preko 2000 licenci, što u Hrvatskoj i nekoliko korisnika unutar EU, znači van Hrvatske. Sve to i više od toga zapravo možete pronaći na našim novim web stranicama na adresi www.cat.hr, znači c-a-d.hr, koje su nedavno malo refreshane da sve skupa bolje izgleda i možete pronaći detaljnije informacije o Inventoru, o Collectionu, o Fusionima, o raznim hardwareima, Woodrock for Inventor i sličnim stvarima. Pa svakako vas pozivam da posjetite web stranicu i možete nam naravno uvijek javiti neki feedback, posebno ako hoćete neku grešku, tako da to možemo odmah i ispraviti. Za početak, Inventor 2022, znači nove verzije uvijek izlaze krajem i početkom travnja, znači svake godine ajmo reći, ožujak, travanj, to je period kad se očekuje nove verzije, tako će biti i svake godine u buduće. Znači, samo ukratko šta je novo u verziji 2022. Znači, prvo što će vas uvijek dočekati je sama instalacija koja je ovdje sad promijenjena. Znači, primijetiti ćete da ima sad taj neki novi Windows, sve to izgleda dosta pojednostavljeno. Sad, to je super za korisnike koji instaliraju AutoCAD ili AutoCAD LT. Korisnici koji instaliraju Inventor ili Revit ili slične malo kompleksnije pakete, oni vjerojatno neće voljeti ovu novu pojednostavljenu instalaciju, zato jer ne nudi baš jako puno konfiguracije, dok malo iskusni useri vole imati konfiguraciju na izbor, posebno što se tiče raznih baza sa standardima koje vam mogu zauzeti gigabajte prostora, a da ih vi zapravo ne trebate. Za sve iskusnije i takve naprednije korisnike preporučam da se ulogiraju svoj Autodesk account gdje će pronaći novu sekciju Custom Install
kroz koju vi možete izraditi, to jest preuzeti instalacijski paket sa apsolutno kompletnom konfiguracijom kakvog god želite. Znači možete biti standarde, postavke softvera unaprijed. Isto tako možete kreirati deployment, znači ovo je nešto od čega će najviše se koristiti malo veće organizacije sa korisnicima koji koriste više softvera. Znači može se kreirati jedan deployment koji se sastoji od x softvera u sebi i svaki od njih ima predkonfigurirane postavke, čime možete postići da svi vaši korisnici, koliko god da ih ima, mogu imati identične instalacije i sve se zapravo instalira odjednom umjesto da morate 5 softvera u 5 navrata instalirati. Isto tako, kad jednom pokrenete instalaciju, on će vam javiti da vi zapravo možete početi raditi prije samog dovršetka, što znači samo da se, ajmo reći, bazna instanca softvera instalirala, a on će u pozadini nastaviti instalirati razne baze i dodatke, no to vas ne sprečava da zapravo koristite softver u toku. Sad koliko će to koristiti ili ne, to je na vama, ali evo, to je nešto što sad možete raditi. Prva stvar koja je unaprijeđena je Simplify funkcija. Dakle, Simplify se koristi za izradu pojednostavljenih prikaza modela i ovo je vrlo bitno za sve korisnike koji trebaju svoje modele prilagoditi za upotrebu u BIM projektima. Znači, bilo kakvi proizvođači opreme za zgradarstvo će se od ovoga itekako koristiti. Znači, Simplify nije nov, međutim prije se sastoje od 2-3 koraka, znači 2-3 zasebne naredbe koje su sad sažete u jednu i koja je prikazana, kao što vidite s desne strane, u jednom panelu, tako da sve skupa bude sve jednostavnije i pristupačnije svima. Znači ovo je nešto što se veže na level of detail, znači kroz tu Simplify funkciju vi možete, ajmo reći, i napraviti neki template, znači predložak koliko detalja želite micati, ovisno o potrebama projekta u tom trenutku. Znači ova funkcija je osnovna za integraciju inventora sa Revitom i o tome ćemo napraviti zasebni webinar, dakle kako povezati inventor i Revit, zapravo kako kreirati BIM modele iz inventora. Znači, sama interoperabilnost inventora Revita je poboljšana sa Simplify funkcijom, kao što sam naveo prije, i sada možete direktno eksportati Revit modele iz inventora koji su sinkronizirani u prostoru i rade dvosmjerno, dakle bilo kakva ažuriranja u inventoru će se automatski odraziti u Revitu, bilo kakva promjena prostora u Revitu će se automatski ažurirati i u inventoru, tako da su svi up to date sa bilo kakvim promjenama. Poboljšana je i interoperabilnost sa Fusionom u smislu da je sada dodana funkcija Sense to Fusion koja vam zapravo samo skraćuje korake i vrijeme potrebno da uploadate vaš inventor model ili sklop u Fusion team, te ga zatim otvarate u Fusion. Dakle, ovdje sada imate neki shortcut gdje vi birate zapravo koji tim to želite spremiti i to je više manje to. Zašto bi uopće slali svoje modele u Fusion? Pa zato jer Fusion u sebi ima i vrlo napredan CAM, vrlo napredne simulacije i određene funkcionalnosti koje nijedan drugi software nema, tipa Generative Design. I Advanced Manufacturing, to jest imate i 3D printanje iz metala. Znači, smatramo to kao, ajmo reći, produžena ruka inventoru ili obrnuto. Uglavnom možete poslati svoj model u Fusion, napraviti šta je potrebno, vratiti ga natrag u inventor i tako dalje i tako dalje. Za sve usere koji vole Dark Theme, ona je sada potpuno implementirana u svaki dio inventor sučelja. U verziji 21 je bila djelomično, pa bi tu i tamo izbacio neki bijeli prozor usred svih crnih koji bi vas mogli zaslijepiti. Sada je to apsolutno potpuno sve poravnato, pa možete birati light theme, dark theme ili neki custom theme po svojoj volji, želji i preferenciji. Isto tako svake godine se radi na poboljšanju performansi postojećih stvari. Ove godine, znači u verziji 2022 je poseban naglasak dan samo na sklopove, gdje se neke stvari su se ubrzale i do 40 puta, znači ovdje se priča o manipuliranju sa malo većim sklopovima, znači ajmo reći 10.000 plus ili 2.000 plus modela u jednom sklopu.
i dobar dio tih stvari se zapravo na taj način održava zbog model statesa koji je današnja tema svega. Ok, znači ukratko ono što sam htio istaknuti da je novo i ajmo sada na model states. Dakle, model states je novi način kako možete kreirati varijacije svojih modela i sklopova. Sama ta funkcionalnost nije nova, znači prije ste to mogli napraviti kroz, na primjer, iParts i iAssembly, no ima nekih razlika. Dakle, prva i najočitija razlika je da se sve ove varijacije spremaju unutar jedne datoteke. Dakle, nemate problem što morate upravljati sa većim brojem datoteka kao što je to kod iParta i iAssemblya. Donekle je usporedivo, znači način izrade tih model state-ova i upravljanja s njima je donekle sličan iPartu i iAssemblyu u pogledu da možete sve raditi kroz Excel, to je kroz Excel spreadsheet, no namjena je sasvim druga i svakako ne trebate shvatiti model state da je to zamjena za iPart i iAssembly. Nekima će možda biti, posebno ako su vam iPartovi i iAssembly jednostavnije prirode ili nemaju baš puno varijacija, no ako radite 200-300 varijacija od nekog modela, tada definitivno nećete koristiti model state za to, možda ćete ga koristiti za nešto drugo. Iskusni korisnici koji su do sada koristili Inventor i koristili su level of detail funkcionalnost, znači level of detail više nema u verziji 2022 i ona je automatski zamijenjena sa model states. Znači ako ste imali u prethodnim verzijama definirane, znači u nekim modelima sklopujemo level of detail, kada sad migrirate to u verziju 2022, primijetit ćete da je ta lista preseljena u model states i možda ćete neke stvari morati raditi isponova, neke stvari će nestati, znači ta migracija nije baš 1 na 1, ali o tom potom, više o tome ćemo kasnije. Znači, koja je namjena model statesa? Dakle, vi možete kreirati razne familije proizvoda, zato jer možemo varirati neke određene parametre. Možemo prikazivati faze proizvodnje unutar sve unutar datoteka i možemo prikazivati pojednostavljenje proizvoda, znači razne, ovisno o level of detail, znači razne razine detalja. Ako pričamo o samim modelima, znači sad ću ja to rastaviti na modele, sklopove, crteže posebno. Dakle, ono što možete varirati kroz model state, što će model state zapravo zapisati u sebe, znači možete varirati dimenzije, možemo varirati feature u smislu da supresamo ili unsuppresamo određeni extrude, hole i takve slične stvari. Možemo varirati iProperty za svaku varijaciju i možemo varirati parametre. Znači ovdje razdvajamo dimenzije parametre, parametri mogu biti geometrijski i matematički u smislu neke formule, znači sve to možete prilagoditi određenom model state-u. Svrha svega je kreiranje familija proizvoda, ali ograničite se molim vas na manji broj, znači ovo je manji broj tih familije proizvoda, ajmo reći može ih biti do 10, može ih biti naravno i više, ali tad bi zaista trebali početi razmišljati o iPartovima i iAssemblyu. Praćenje raznih faza proizvodnje u smislu da vam ili treba za crtež, za prikaz, znači različitu fazu proizvodnje staviti na različiti list, ili za one koji programiraju CAM pokazat ćemo zapravo koji je benefit tog svega. Možemo napraviti pojednostavljeni model koji se poslije koristi za simulaciju. Dakle, za simulaciju nikad ne koristite model do zadnjeg detalja, već neku pojednostavljeni prikaz njega. Do sad je trebalo na ruke supresati neke stvari, sad ćete se moći koristiti sa model stateom i kroz ovo možete kreirati prilagodljive fleksibilne modele. Ajmo napraviti jedan kratki demo na ovim modelima koje ovdje vidite. Ja ću sada prebaciti u Inventor i počnemo od ovog tu. Dakle, u kojem trenutku vi zapravo kreirate model state? Znači njega kreirate na kraju. Znači vi preduvjet svega je da ste izmodelirali sve što ste trebali izmodelirati i da je sve potpuno parametrizirano, to je barem oni dijelovi koje želite manipulirati i koje želite upravljati. Dakle,
Ovdje za primjer imam i ovako jednostavnu prirobnicu koju sam označio sa crvenom i zelenom bojom ove stranice, samo da ih mogu zasebno razlikovati šta je šta. Gore imam jednu napomenu koja mi zapravo uvijek ispisuje trenutno aktivne parametre i postavke koje imam tu, znači bilo šta promijenim, meni će se ovo tu ispisati, zgodno je jer mi ostaje na ekranu neovisno o modelu. I sad možemo početi raditi. Dakle, sve je izmodelirano do kraja. Ako pogledamo, na primjer, sketch neki, otvorit ću jedan od njih. Ja sve radim kroz Vault, pa moram check outati svoj model. Dakle, Vault je data management sustav koji upravlja sa inventorom. Znači, sve ove moje kvote su parametrizirane potpuno, što možemo vidjeti u parametre tablice. Znači, neke sam radio usput, neke sam radio unaprijed. Uglavnom, uvijek je dobro dati imena raznim parametrima da bi zapravo vi sami znali šta se točno zbiva ili ako neko drugi preuzme taj model. Dakle, model states ćete pronaći gore lijevo kao zasebnu mapu model state i unutar toga uvijek imate master. Znači master je nešto što ne možete brisati jer nemate pomaknuti ništa. Znači to je, ajmo reći, neki finalni model koji je nastao kad ste sve ovo izmodelirali i njega ne možete baš puno editirati. Znači da bi kreirali novi model state, možemo kliknuti desni klik i kliknemo new. Velimo OK. I odmah ćemo mu promijeniti naziv. Dakle, ja ću ga nazivati kao prirobnica sa 2 prihvata. Ja sam se to sebi prilagodio u neke stvari. I zatim kombinacija parametara. Znači, ajmo reći 400-340. Dakle, ovi 400-340, to mi je, ajmo reći, imamo neku nazivnu mjeru, što mi je parametar, dakle phi, znači to je unutarnji phi. I imam duljinu samog preklopa, što mi je u ovom slučaju sad 300 mm. Ovdje sam sad kreirao novi model state gdje želim varirati, znači trenutni model mi je 350-300, sad želim 400-340. Mogao bi ići u parametre u tablicu, to se mijenjati na ruke, no ovdje sam si pojednostavio kroz jednu iLogic formu, tako da mogu lakše kontrolirati sve moje parametre kroz nju. Dakle, samo ću promijeniti na 400 i duljinu preklopa na 340. A isto tako mogu varirati i različite stvari, pa ću samo ovdje smanjiti, ajmo reći, broj rupa na crvenom na 6, zelenom na 10, ajmo reći, i ovo jedno ću smanjiti na 12, tako da bude baš vidljivo. Kliknem apply, znači meni se model ažurirao, isto tako imam i ovdje gore to sve složeno. Ono što još moram samo promijeniti je sam iProperty, dakle, jedna od stvari koja se još zapisuje u model state su iProperty, znači mogu birati desni klik, biram iProperty i sada ćete primijetiti da u samom dijaloškom okviru uz naziv modela u zagradi vam uvijek piše i na koji model state se odnosi. Dakle, čak i da nemam više verzije model state-a, ovdje će pisati master u tom slučaju, dakle imam samo jedan i odnosi se na njega, a ovdje sada mogu varirati i promijeniti zapravo da mi je ovo part number gdje ću ga prepisati 2p 400-300 340. Dakle, sve ovo što se pretvori u plavo je nešto što je editirano. Velim apply, close i ovo mi se sada i tu ažuriralo. Znači, na isti način mogu kreirati i dalje. Ako bi svaki put išao iz nule raditi, znači mogu ići ovdje desni klik new, ta će mi se master zapravo skopirati, a ono što mogu je zapravo uzeti već neku konfiguraciju i samo nju kopirati i nastaviti raditi iz nje dalje. Ono što mi je bitno je primijetiti ovaj tu prikaz, mislim da nekakva olovka. Znači trenutno to je zapravo prikaz koji model state se trenutno editira. Znači trenutno je on još uvijek, ja sam pravio kopiju u ovom starom pa moram napraviti dvoklik ili desni klik activate da bi se zapravo moje promjene odnosile na taj model state. Ovdje ću sad napraviti verziju sa 1p, znači jedan prihvat i kombinaciji nekoj drugoj, ajmo reći 500 i 250. Dakle, uz same parametre koje mijenjam, i ovo ću odmah napraviti, promijeniti i
part number, 250, ok. Znači, promijenim parametre. I sad mogu supresati različite stvari. Dakle, ako imam samo jedan prihvat, onda ću označiti sve fičere koji mi se tiču tog prihvata i samo ih supresati. Da vidimo li ovo funkcionira, kliknut ću samo save. Znači, vratim se u drugi model state. Imao sam tu verziju ili neki master koji izgleda ovako. Znači, na taj način unutar, znači ja sam i dalje unutar jednog parta, nije se kreirala nikakva dodatna datoteka, variram sa parametrima i variram sa featureima. Znači, ako se vratim ovdje su mi supresane stvari. E sad, što ako želite dodati neki feature na neki model state ili na sve njih odjednom. Znači, ajmo jedno po jedno. Dakle, u ovom slučaju, ono što mogu vidjeti, ja sam maknuo tu sad ove neke feature van, no tu sad nemam skošenja, naravno jer ih prije nisam mogao nigdje dodati. Dakle, ako dodam neki feature na trenutno aktivan model state, što ću napraviti ovdje, znači samo dodam nekako skošenje od 2 mm, on mi je vidljiv u tom model state-u. Ako se prebacimo u neki drugi model state, on je automatski supresan. Okay, znači, ovo je zgodna stvar za napraviti. No što ako ste se na kraju svega, znači modelirali ste sve, napravili ste tu 10-20 model state-ova i sad se pojavila potreba da treba dodati neki feature koji se treba pojaviti u svim različitim model state-ovima, a ne treba ga nužno možda manipulirati. Znači, to je samo, ajmo reći, ovdje možda treba dodati nekakav urez za nekakav prsten ili za nešto drugo, no on se mora referirati, on se mora pojaviti zapravo u svim model state-ovima. E sad, da ne bi morali ići unatrag ili ga dodavati u svaki model state, samo treba promijeniti scope, znači na opseg na koji se promjena odnosi. To možete napraviti na dva načina. Jedno je klikom na olovku koja se nalazi uz folder, znači kliknem jednom samo, velim OK i sada mogu vidjeti da me ova olovka prikazana na svim mojim model state-ovima. Dakle, ono što sad napravim ovdje će mi biti vidljivo na svim model state-ovima. Ili drugi način da to napravite, a to će znati oni koji imaju iskustva sa iPartovima i assemblyima. Dakle, ako odem na Manage karticu, moći ću ovdje vidjeti u autor dijelu da me on sad prebačeno na Edit Factory Scope. Dakle, Factory Scope je, znači, editiraj mi apsolutno sve sastavne dijelove, sve varijacije mog modela. Ili, ako je Member Scope, to je ono što je bilo, znači, možete vidjeti samo prije, znači, editiraj samo jedan. Znači, želite A ili želite B, kako god. Ajmo ovdje samo na brzinu napraviti jednu promjenu da vidimo li to stvarno funkcionira. Stavit ću se tu i na brzinu ću dodati samo da se poravnam. Pravokutnik koji moram pažljivo kotirati tako da mi funkcionira na svim do 0. Malo. Pozvat ću si parametre tako da to uvijek funkcionira. Ovdje ću samo staviti da mi je to nazivna mjera, tako da kad god se promijeni kroz 2, reći ću plus 5, ajmo reći. Ok, ovo je uvijek tu i nekakva udaljenost, neka mi bude fiksna od 50 i širina fiksna 10, kako god. Znači nešto što samo želimo urezati oko osi Z i velimo OK. Znači, jednostavan urez
koji, ako sad, znači vratit ću se u normalan sklop, ako promijenim neki drugi model state, mi je vidljiv i u njemu i neovisan o promjeni dimenzije, naravno zato sam pazio kako ga parametriziram, no znači ovaj feature koji se ovdje zove revolution nije vidljiv i nije supresan u ostalim model stateovima. Znači ako želite naknadno nešto dodavati, samo se treba odlučiti jel se tiče samo jednog ili svih, te shodno tome to onda i promijeniti. E sad, znači ovo je bio prikaz kako napraviti model state na ruke. Znači kreirate novi i na ruke promijenite sve što želite promijeniti. Brži način je ako to sve napravimo kroz Excel. Ja ću ovo samo spremiti i ugasiti da mi ne troši memorije više, te vratiti natrag u Vault. Ok. Znači, sljedeći primjer. Dakle, vrlo slična stvar, imam potpuno parametrizirani model i imam gore lijevo način ispis nekakvih parametra koje želim variram i imam samo jedan model state. Dakle, brži način za kreiranje model state-ove je zapravo kroz Excel spreadsheet. Na koji način to treba napraviti? Znači, za početak, prvi model state uvijek moramo napraviti na ruke, pa ću reći ovdje new, opet ću ga izvaditi iz Volta. I ovdje ću ga nazvati drugim nazivom, dakle 0.1.8.4, ajmo reći 1. To ću odmah kopirati i u iProperty. Znači neki novi part number. I ono što ovdje zapravo želim varirati je broj ovih lopatica. Znači ići ću u parametre, ovdje sad nemam formu, pa ću samo promijeniti blade number na 21. Ok, i ono, znači to mi se promijenilo, ono što još moram je samo description, znači opis ovog dijela. To mi je isto ovdje sa 21. Ok. Dakle, napravio sam jednu varijaciju, a ostale ću sad napraviti kroz Excel. Dakle, mogu birati ovu gornju mapu model states, desni klik i edit via spreadsheet. Znači, preduvjet je da kreirate barem jedan model state i napravite varijacije koje želite ovdje napraviti. Znači, desni klik, edit via spreadsheet. Dobijem poruku da će se promjene desiti tek kad se spreadsheet zatvori. Ovo to ćemo ugasiti samo malo. Ovako. Dakle, ovo je trenutni moj prikaz model state-ova. Dakle, imam master, imam još jedan i variram part number, stock number, blade number i description. Dakle, na koji način vi možete dobiti zapravo ovdje parametre koje želite mijenjati, znači popis. Znači, na taj način da ovom prvu koji kreirate zapravo napravite nekakvu promjenu. Znači, ja sam baš promijenio part number, baš sam promijenio stock number, promijenio sam broj lopatica koji mi je zapravo parametar koji upravlja sa modelom. I promijenio sam opis. Dakle, bilo što da promijenite unutar jednog model state-a, odmah ćete tu taj parametar ili taj property dobiti kao stupac u vašoj Excelici. Dakle, možete imati jedan u kojem ćete apsolutno sve promijeniti, trebalo vam ili ne, samo zato da ih dobijete ovdje u popis. Znači, prednost Excela je ta što mogu iskoristiti neke njegove alate da bi možda malo brže kreirao neki veći broj varijacija. Ajmo reći idemo do 25. Znači ovim je sve promijenio i još mi ostaje samo ovaj dio. Eto. I da vidimo hoće li ovo proraditi. To neće, ovdje ćemo samo na ruke promijeniti. I 25. Dakle, ako pogledam inventor, u trenutku ja nemam ove tu dodatne membere, znači ovaj member mi je zapravo model state dio sa različitim varijacijama. Znači ova Excelica nije neki zasebni Excel, nego je samo ona zapravo dio ove IPT datoteke, nju ne možete izvući van, što na neki način dobro, ne morate paziti gdje se ona nalazi, jeste li rename ili pomaknuli slične stvari. Samo ću zgasiti, velim save, malo pričekamo
i meni su se ovi model state-ovi tu sad pojavili da vidimo da li to funkcionira. Funkcionira sve najnormalnije i ovdje vidim aktualne informacije o trenutnom modelu. Znači uvijek je lakše, posebno ako imate na neki način te normirane veličine neke stvari koje imaju taj fiksni increment, lakše je to sve otvoriti u Excelici i tamo na ruke koristiti neku funkciju Excela da sve automatizirano promijenite i samo se vratite u inventor. Samo velim, ako imate veći broj tih varijacije, pogledajte iPart, funkcionira gotovo na isti način kroz Excel, možda su neke stvari kompleksnije, ali isto tako će vam dati i veći broj mogućnosti i bolje će hendlati ako imate recimo 100-200 varijacija, definitivno se okrenite u iPart. Ono što još možemo pokazati je zapravo sljedeća funkcionalnost ovih modela. Znači ja ću ovo spremiti i ugasiti, opet da mi ne smeta, i vratiti u Vault. Koji je na drugom računalu, pa je sad to malo sporije traje, nema veze. Znači sljedeća svrha, osim što možemo varirati parametre, je zapravo pratiti način proizvodnje. Dakle, ovdje imam jedan model koji je početno lijevan, te naknadno ima razne mehaničke obrade. Dakle, ja mogu kreirati različite model state-ove, počevši od onog da je u kojem obliku on dolazi kad je lijevan, znači to je taj dio, i na koji način to radim. Dakle, ovo je više manje supresanje različitih fičera. Dakle, vi uvijek morate skreirati te sve fičere i onda ih samo supresati ili unsupresati u određenom state-u. Znači, u fazi kad je već obrađene, to je poravnate ove stranice, pa imamo sljedeći state, ili ajmo reći na operacija broj 4 gdje je sve izbušeno i zadnja gdje je sve finiširano. Dakle, ovo je dobro zato jer to sve možete zasebno prikazivati na crtežu, svaki model state za sebe, bez da opet radite neke dodatne datoteke. Dakle, do sad ste morali kliknuti Save As pa pomaknuti ili micati neke stvari da bi to mogli sve dodavati na crtež, ajmo reći na jedan list u različitim izvedbama istog modela, plus na taj način bi imali veliko opterećenje na crtežu zato jer mora on istovremeno handlati, 3-4 datoteke ili 3-4 sklopa, dok u ovom slučaju on uvijek jedno te isti sklop prikazuje samo u drugim varijacijama, što značajno smanjuje korištenje memorije. Znači to je onaj dio što sam rekao kod ubrzavanja, jedan dio je i zbog model state-a jer on uvijek isti file uzme i ne otvara neke dodatne, samo ga prikazuje u različitim izvedbama. Jedna od prednosti zašto bi pratili osim crteža je i korištenje u CAM sučelju. Na primjer, možemo ovdje kreirati novi model state, mislim da mi je najbliži ovom machine, pa ću od njega napraviti copy. I za nekog, znači za nekog drugog kolegu koji se bavi programiranjem, znači generiranjem operacija, nazvat ću ga CNC. Ok, mogu ga aktivirati da vidim je li to stvarno to. Je. Dakle, kod kreiranja CAM operacije, znači neću sad napraviti taj cijeli postupak, znači kad odaberete neki određeno glodanje, da li je to ono čelno ili nešto drugo ili bušenje, vi uvijek možete selektirati u kojem stanju je vaš model došao na tu operaciju. Znači ne izvodi se baš sve uvijek u istom stroju ili se ne izvodi u istom stezanju. Prema tome ćete moći sa jednostavnim varijacijama model state-a samo prikazati CAM-u točno kako izgleda vaš model kad je došao na neku stanicu i prema tome će on moći izbjegavati razne površine i fičere. Znači, to je nešto što su CAM-aši, ajmo ih tako nazvati, znači programeri do sad morali raditi na način da su supresali razne stvari ili su ih popunjavali razne rupe, zato jer tad još nisu postajale itd. Znači opet su imali samo probleme ili su morali nešto raditi dvostruko. Sada im možete vrlo lako ili na ovaj način pripremiti ili si oni sami zapravo pripreme
ovisno o operacijama, točno u kojem stanju će neki model doći i tada kao obradak biraju baš taj model umjesto da izmišljavaju neke dodatne stvari. Ovo ću zatvoriti. Još jedna korist je i kod sheet metal modela, pa ćemo nakon toga ići na sklopove. Znači ono što možete je nekome simulirati faze, ajmo reći, savijanja. Znači ako nekom mi nije najjasnije u kojoj fazi se ili koji je redoslijed savijanja, znači umjesto da sad dodajete brojeve ili radite tekst ili itd. Ovdje možete vrlo lako to napraviti. Znači kreirati ćemo novi model state. Opet uzeti iz Volta model 1. Nazvat ću ga, ajmo reći, znači u početku je to nekakva ploča gdje ću samo unspressati ovaj jedan feature. I ovo je tu u stvari. Znači u startu, sad kad to ubacim u crtež, vidjet ću samo ploču, znači to je moj kompletno sirovi dio tog lima. Kad nastavljam dalje, znači mogu napraviti kopiju, zato jer ajmo reći to je nekakav slijed. Ono što ima sljedeće je izrezano. Dvoklik, znači uvijek pazite da aktivirate model state koji želite mijenjati, pa ću samo maknuti znači suppress. I isto tako u ovom dijelu još nema ovih rupa. Ok, znači ovo je, ajmo reći, stanje koje dođe nakon nekakvog rezanja na laseru. Pa mogu napraviti kopiju, pa tu imam probijanje, što ću opet aktivirati. Mislim da ste sada shvatili u kojem smjeru želim ići, znači samo nekome simuliram točno korake izrade na koji način ću nešto proizvesti, tako da svima bude jasnije, plus ovo ćemo prikazati na crtežu da vidimo kako to izgleda. Znači imam probijanje i još ću staviti dva savijanja, znači savijanje 1, znači uvijek aktiviram, gdje ćemo, mislim da trebam ovo, ne, zapravo može, da, ajmo reći da je ovo nekako savijanje 1, pardon, neću taj, nego ovo, to sam htio dobiti, znači to mi je jedno. I sad u nekakvom drugom dijelu opet mogu napraviti kopiju. Znači u sljedećem koraku, znači to sad dolazi na nekakvu drugu savijačicu gdje se napravi ova krilca i zatim naravno ostaje nam zadnji dio gdje ću još imati i savijanje u trećem dijelu. Aktiviram i maknem i ovo. I sad ako želim mogu ga još jednom samo kopirati da bi imao model state koji se zove finalna, koje čak ne moram ne aktivirati zato jer je identično ovome tu. Dakle, na ovaj način vrlo lako možemo nekom simulirati točni proces izrade korak po korak kako će nastati, ajmo reći, taj neki savijani dio da bi došli do finalnog. Ok, znači osim toga ovo nam je korisno i kod crteža, pa ajmo napraviti jedno od njih. Dakle, biram taj model, create drawing view, uzet ću ovaj tu template. Znači ono što ćete primijetiti da kod ubacivanja nekakvog pogleda na crtež, on sad nudi i koji model state vi zapravo želite ovdje prikazati. Znači ja ću ići, ajmo reći, počevši od ploče i top pogled, stavit ću ga tu, velim ok, novi pogled, izrezano, samo moram ići u ovaj tu. Znači prije bi za ovo sve morali imati zasebne datoteke i ne bi mogli baš tako jednostavno prikazati toliko verzija
treba još probijanje, pa ću s time tu završiti, da ih ne stvarno previše, ok. I eventualno još jedan od finalnog modela koji ću malo povećati da ljepše izgleda i reći ok. Znači, ovo je super sad, zato jer sve mogu staviti na jedan list i nisam potrošio dodatne memorije, već je sve samo jedan file otvoren u pozadini i on ga prikazuje u različitim verzijama i izvedbama. Znači, tako to izgleda na crtežu. Ovo ću spremiti. Ok. I to je to što se tiče, znači, upotrebe u modelima, što sam vam mislio pokazati. Znači, možda još jednom samo da ponovim. Da se vratim tu. Znači, ono što možete varirati su razne dimenzije, znači same veličine. Možete supresati različite fičere ili ih dodati naknadno samo u samo određeni model set ili u sve njih. Možemo varirati iProperties, što je vrlo bitno ako radite sa nekakvim data management sustavom ili hoćete na sastavnici zapravo prikazati, znači ove različite faze u proizvodnji mogu imati različite, ne znam, stock number ili broj dijela, zato jer dolazi na drugi stroj, drugi radni nalog itd. Znači bitno je varirati i sami property i možete varirati razne parametre, čak i promijeniti i formule. Znači svrha je kreirati neke jednostavnije familije ili nekom prikazati, ajmo reći, neke faze proizvodnje. Sklopovi, slična upotreba, znači ono što možete varirati je izvedba komponenti u smislu da svaki taj dio, znači unutar nekog sklopa, za svaki model možete na licu mjesta promijeniti njegov vlastiti model state. Znači ubacim nekakvu kocku u sklop, ja mogu automatski kroz varirati njezin model state bez da nju izbacim van i ubacim novi file. Možete varirati parametre sklapanja, znači one mateove u smislu nekakvu udaljenost, da je na različitim mjestima, znači da bi prikazali različite pozicije sklopa u prostoru. Možete varirati i vrstu veze među komponentama, znači je li negdje rotacijski, negdje klizni, znači možete varirati zapravo broj stupnjeva slobode među njima i naravno možete varirati iProperty, zato jer opet možete različita varijacija, vam je zapravo skroz različita konfiguracija koju možda prodajete, isporučujete, pa morate imati različite stvari. Svrha u sklopovima je kreirati varijacije sklopa, znači opet nešto jednostavnije. Isto tako možete simulirati faze proizvodnje i sklapanja, znači gdje samo supresate određene stvari u određenom model stateu, znači neke dijelove samo ne prikažete, opet za izradu raznoraznih crteža. Možemo koristiti pojednostavljenje sklopa, znači što sam sad zaboravio pokazati u modelu, nema veze, to ćemo se vratiti na to. Prikazati različiti položaj komponenti u samom sklopu ili u weldmentu, na primjer prikazati različite faze unutar samog zavrivanja, zato jer morate imati različite crteže za svako, znači gdje je samo poravnato, pa zavareno, pa napravljena skošenja i sve one obrade koje dolaze nakon, znači već u zavareni sklop, znači ovdje možete to handlati na ovaj način. Samo da se vratim, zaboravio sam ovaj, znači prikaz pojednostavljenih modela unutar samog inventora. Što mi je, to nije taj, evo ga, tu je. Znači prikaz pojednostavljenja, da se vratimo u model, dakle ovo je, ajmo reći, nekakav finalni dio na temelju kojeg vi možete napraviti radioničke crteže, ili dati to proizvodnju, zato jer su apsolutno svi detalji vidljivi i spremni. Vi ako to nekome isporučujete, koji to netko ko to koristi u nekakvom BIM projektu, on ne treba toliko detalja te vaše komponente, već mu je bitno samo nekakvi vanjski gabariti i način spajanja na njegov sustav. Prema tome, ovisno o razini detalja koja je potrebna, a ta razina detalja se mijenja kroz vrijeme i odnosno ovisi o fazi projekta u kojem se trenutno nalazi, ovdje možemo napraviti vrlo lake varijacije na temu. Znači, ovo je sad puno detalja, srednja razina detalja, znači ovdje smo popunili sve šupljine, zato velim,
nekome to nije bitno, plus ili mu ne želite poslati, zato jer ne želite da neko ukrade od čeg se točno sastoji vaš model, vi njega isporučujete kao takav, bitan mu je volumen i način spajanja, ili skroz malo detalja. Znači ovaj model je nekome dovoljan za, ajmo reći, rezervaciju volumena u prostoru. Znači on će znati da kad uzme ovakav vaš model, postavi ga negdje, unutar njega će naravno imati kataloški broj, znači što je to zapravo je. Znači koji dio prostora zapravo mora ostati slobodan i da ništa drugo ne smije prolaziti kroz taj prostor. To je u nekakvoj inicijalnoj skici, ajmo reći, BIM projekta, gdje samo treba posložiti otprilike stvari, a onda kasnije mu isporučite baš konkretnu stvar sa svim potrebnim stvarima koje su njima bitne. Znači ovo je isto jedna stvar, ovo je sve simplification dio unutar modelu, znači simplification je isto nešto što model state hvata i pamti. Da se mi vratimo na sklopove, znači ono što sam zapravo htio napraviti je demo. Znači relativno jednostavan sklop, čak i pomičan do jedne mjere. Ono što zapravo tu sad želimo je varirati neke stvari. Dakle, ovdje već imam pripremljeni određene model state-ove, dakle sa 0 jedinica, znači ajmo reći nema ovog dijela, znači što se u ovom slučaju desilo, znači samo su se supresale stvari, znači jednostavno se neće prikazati u ovom slučaju, ili ima 2 jedinice, ovdje moram dodatne fajlove uvesti, to je to. Znači ovdje ćemo sada na isti način moći dodati dodatne stvari unutar tog sklopa i to ćemo raditi kroz Excel, naravno da nam bude jednostavnije, pa ću ovdje označiti Edit via Spreadsheet. I ono što ću dodati je varijacija sa 3 i 4 ove jedinice. Znači ovo je sve popis različitih stvari koje su već, ajmo reći, manipulirane u ovom dijelu, znači ima ih malo više. Ono što zapravo variram su ovi tu prednji parametri, dok će ovo ostalo sve ostati isto, pa ću samo uzeti ovaj cijeli red, kopirati ga 2 puta, znači ima 2, 3, 4 i ovaj dio samo neću moći, morat ću jednu po jednu. 3, 4, 3, 4, ovo ću zapravo sad samo kopirati. Znači na koji god način znate u Excelu brže raditi, to bolje za to. To je to, možemo zatvoriti da vidimo jesmo li dobro složili. Malo pričekamo. Ok, znači sad imam 2 unit, imam 3 unit, evo ga. I imam verziju sa 4. Znači ovo je isto jedan način kako raditi sa model state-ovima unutar sklopa. Ovdje ima jedan trik ili hint. Dakle, ako rastvorim neki od njih, znači možemo promijeniti ono što se mijenjalo. Jedna stvar su bili ovi aktuatori koji se ovdje nalaze, ovako ću ga rastvoriti. I otvoriti ću jedan takav sklop. I ono što zapravo možete vidjeti da unutar njega imamo te iste model state-ove definirane. Znači on je unaprijed već imao i za 3 i 4, neovisno o tome ima sklop ili ne. Što znači da smo mi i ovdje mogli, pardon, ću gasiti, više mi ne treba. Taj mi ne treba. Samo da se pogasnim da mi može raditi sve skupa brže. Tu smo. Dakle, ako rastvorite njegov tree ili bilo kojeg modela, moći ćete doći do model state-a i ovdje čak možete direktno upravljati sa time. Znači, ako bi htjeli raditi na ruke, vi bi mogli kreirati novi model state i samo od određene komponente na ruke ovdje direktno promijeniti neki model state, samo naravno morate prilagoditi i ostale komponente. E sad, ovo vjerujem, ili možete vi zamisliti da može biti dosta zeznuta stvar za pratiti koje komponente se točno mijenjaju, zato jer s promjenom ove tu 4 mijenja se i ova komponenta koja, ako je otvorim, isto tako ima svoje model state-ove itd. Znači sad bi trebalo na neki način saznati šta se sve točno mijenja, šta se sve supresa pojavljuje i odnosno što sve utječe na model state ovog dijela.
Ovdje postoji jedan trik na koji način ih automatski povezati sve model state-ove, tako da ne morate na ruke sad paliti. Zato jer ako ja sad kreiram, na primjer, sa 2, moram otvoriti, pronaći svaku komponentu i nju pretvoriti, to jest u njoj aktivirati model state 2. Znači, trik je o tome da model state-ove koji se spajaju nazovete identično. Znači, ovdje u ovom sklopu imam 0 unit, 2 unit, 3 unit, 4 unit, isto tako imam i u sastavnim dijelovima 2, 3, 4, znači identično napisano, isto tako i ovdje. Ako to na taj način napravimo, tad možemo povezati automatski, znači on će pronaći sve model state-ove sklopa i registrirati da unutar model state-ova od sastavnih dijelova postoje ti isti nazivi i on će vam ih automatski popaliti. Znači on će pridružiti četvorku u svim gdje to pronađe i na taj način ćete moći brže i lakše to sve napraviti. Znači to je jedan mali trik kako se boriti sa malo većim sklopovima, da ne morate baš sve raditi na ruke jer namučit ćete se i šanse za greškom su dosta velike. Kod sklopova još trebam napomenuti samo jednu stvar, a to je bill of materials, koji ću, na primjer, objasniti sad na jedinici 0. Znači, što još trebam reći? Ono što ne možete napraviti sa model stateom u sklopu je zamijeniti komponentu. Znači, na primjer, ovu ploču potpuno izbaciti van i dodati nekakvu drugu. Znači, ona replace ne možete snimiti u model state. Znači, ovdje možete samo paliti, gasiti, znači supresat, unsupresat stvari na isti način kao što smo supresali, unsupresali feature. Znači, ako morate mijenjati komponente, opet pogledajte si iAssembly. Isto tako ako imate velik broj varijacija, opet pogledajte si iAssembly. A na kraju ću još reći još neke razloge zašto, kad upotrebiti model state, a kad se okrenuti prema iPartovima i assemblyima. Dakle, bill of material, znači popis sastavnih dijelova. Dakle, ovdje je trenutno znači 0, kad palim neki drugi, znači treba se mijenjati moj broj. Ako otvorim bill of materials za ovu tu varijaciju, mislim da treba ići u structured, tu je naravno sad popis dijelova gdje piše različite kvantitete. Znači, ako odem malo niže, mogu vidjeti da mi određene stvari su navedene sa kvantitetom 0. Što, ok, postoje neki filteri gdje bi vi mogli selektirati neke stvari ili ako ovo eksportirate u Excel, jednostavno ćete pobrisati to, međutim ovo je sad opet nekakav problem. Znači vi ne želite imati u popis dijelova stvari navedene ako ih zapravo nema. Zato jer će neko iz nabave uzeti taj BOM i samo ga poslati na narudžbu, pa će imati probleme ili će vas zvati ili nešto. Znači, na koji način se izboriti sa time? Znači, to je problem i zbog crteža. Znači, ako ovo dodam na Drawing View, ovako, i sad od toga napravimo parts list, znači on opet pita iz kojeg, i opet mogu birati znači, koji model state želim. Znači vi možete na jedan list staviti parts list od nekih drugih stvari. Znači ako želim iz nule, ja velim ok, stavit ću ga ovako negdje, tad imam problem. Znači ovo mi je trenutno problem. Znači nema zašto su one nula, a tu su navedene neke stvari kojih zapravo nema. I ok, sad ajmo to probati filtrirati. Znači ako napravite dvoklik na bilo koji parts list, vi njega možete editirati, odnosno imamo nekakve filtere. Sad u popisu filtera u ovom trenutku još uvijek nema nekakvog filtera koji bi se odnosio na model state, ali ima filter za view representation, znači assembly view representation, i ovo je sad opet jedan hint ili workaround kako se izboriti sa načinom prikaza na crtežima. Znači ako se vratimo u moj model, imam ovdje representations koji naravno postoji od prije, dakle ovo služi više manje za prikaz različitih položaja sklopa i to je više manje to čemu on služi, no može se koristiti kao filter. Dakle, workaround, pošto još uvijek nema rješenja za taj problem, je da uzmete taj popis koji želite napraviti, znači model state sa 0, desni klik i ima opcija copy to view rep, znači copy to view representation.
gdje mi je on sada ovdje navedeni kao ovaj zero unit i ovdje imam zero unit. Znači neću ga paliti, već ću se samo vratiti na crtež. I sada probati to filtrirati van. Znači view representationi neće registrirati stvari koje su supresane. Ovo hoće, pa ajmo to iskoristiti. Znači opet ako palim filter, biram assembly view representations. Koji točno želim, znači bilo ih je nekoliko, mene zanima ovaj zero unit, velim ok, ok i ok. I sad su mi se iz popisa maknule sve stvari koje su nula, znači view representation ignorira stvari koje su vizualno supresane, dok model state, ako ga ispišemo samo tako u popis dijelova, on će ga prikazati sve. Znači ovo je opet ona stvar, znači on uvijek uzima istu datoteku, znači kad prikazujete model state, samo u različitim verzijama, ali popis vam uvijek čita punu datoteku kao parts list. Dakle, to što ste vi nešto sakrali, njega neće puno zanimati, već će ga samo navesti sa količinom koja je vidljiva. No, evo, znači ovo je neki workaround, dakle samo kreirate, znači odlučite se što želite prikazati, kopirajte to u view representation i zatim ga možete pozvati u crtež kao takvog i imat ćete pravilan popis koji treba biti. I to je taj workaround koji trebate napraviti sa sklopovima. Da vidim što sam vam još htio pokazati. Aha, imam još samo model states. To smo napravili, ovo smo prošli. Aha, znači simplification za sklopove, znači funkcionira praktički na isti način kao i kod modela. Dakle, imate nekakav sklop opreme koji vi morate nekom isporučiti. Naravno, vi imate opet to sve do zadnjih detalja sa svim mogućim dijelovima. Ovako ću ga postaviti da se vidi. I ova simplify naredba koju sam vam spomenuo u početku da je potrebna za rad sa Revitom. Znači, kad nju primijenite, nju možete zapisivati u model state da bi dobili, na primjer, manji dio detalja, znači ovo je sad tu potpuni solid, zato jer, ajmo reći, arhitekta se baš ne tiče koji su unutra zupčanici i na koji način su izvedeni, ili skroz mala razina detalja gdje je bitno samo, ajmo reći, nekakav volumen koji vaša oprema opet popunjava, zauzima itd. Znači to je isto jedna od namjena model state-ova. Znači više o ovom simplify naredbi, za to ćemo napraviti zasebni webinar koji se zapravo više tiče eksporta u Revit, ali velim, znači simplify je nužni dio toga, tako da ćete više o tome moći saznati na onom drugom webinaru. Ovo tu ću za sad ugasiti. Vratim se u prezentaciju i mislim zapravo da dolazimo do kraja, tako je. E sad, kad koristiti model states, a kad koristiti iPart, odnosno iAssembly. Znači, uz, ajmo reći, nekakav broj varijacija, ako radite familiju proizvoda pa samo varirate parametar ili dva, znači nemojte pretjerivati, ne postoji nekakav službeni broj kad bi se vi trebali odlučiti, znači nemojte me pitati je li to 20 ili 30, puno će ovisiti o vašem računalu i svemu, mislim možete probati pa ćete vidjeti na koji način se ponaša. Ono što definitivno će napraviti razliku je da li koristite Vault, znači da li koristite data management sustav, u tom slučaju ćete definitivno izbjegavati koristiti model state i koristiti iPartove, zato jer model state sve skupa kreira u jednoj datoteci, a iParts kreira zasebnu datoteku za svaku varijaciju. Znači ako vi imate Vault ili imate bilo kakav drugi razlog zašto bi vi trebali zasebne datoteke od svega, tako da definitivno morate ići u iPart ili iAssembly. Dakle, ova tablica je zapravo nekakav vodič šta koristiti kada, znači sve ove, znači view representation, positions, model states, iPart, iAssembly, to su sve načini kreiranja varijacije ili samo kreiranja prikaza varijacija vaših modela i sklopova. Znači, vam reći 4 strategije i razlike. Znači, ovo sve možete naći u helpu od Inventora koji je online dostupan svima,
ako pretražite configurations and representations. Znači, po meni ključna stvar je odluka da li vama treba zasebni file za svaku varijaciju. Znači u Voltu je to, u Voltu imate određene procedure relisanja dijelova gdje određeni model i varijacija mora ići na odobravanje i zatim u tom slučaju se ne možete služiti sa jednom te istim modelom pa će se netko to sam varirati. Malo, došli sam do kraja, ali evo, pri kraju smo i mi sa svime. Znači, ako vam treba zasebni file za sve, definitivno ćete se okrenuti iPartu Assembly-u. Ako ćete raditi samo familije proizvoda, opet preporučam idite raditi iPart Assembly. Biće lakše, brže, bolje. Ili ako unutar sklopa trebate varirati stvari, na primjer, znači ovdje u iParts Assemblies, znači ono što ovaj radi je samo component suppression, a ovdje je component exclusion, znači možete nešto skroz izbaciti van, nećete imati problema sa bill of material i popisom dijelovima u iPartu Assembly, zato jer doslovno te datoteke nema u njemu. I isto tako možete zamijeniti jednu datoteku s drugom, dok ovdje to ne možete, već ćete morati staviti obje na isto mjesto, praktički ih preklopiti, pa jedno gasiti, drugo palići. To nije neka sreća, posebno kod popisa dijelova, jer nećete biti sigurni koji zapravo morate upaliti, a koji morate ugasiti. Tako da, znači ovo su, ajmo reći, nekakve smjernice kako se odlučiti hoćete li ići u model states ili ćete ići u iParts. To je to više manje što sam vam danas mislio reći. Ja ću samo provjeriti da li imam nekakva pitanja. Znači, ako nemate pitanja sada, možete ih uvijek, možete me kontaktirati kasnije ili nešto napisati, nemam pitanja. Ok, samo malo da to undokam, da idem stvarno nemam. Ok. Znači, ako ćete imati bilo kakva pitanja, kontaktirajte ili mene direktno ili znači putem bilo čega. Ići će anketa naravno kao i uvijek poslije ovog webinara, pa ćete moći mi unutra opisati ako nekome od vas treba potvrda za sudjelovanje na ovom webinaru, samo ćete tamo kliknuti da vam to treba i upisati vaše ime, prezime, tako da vam to možemo iskreirati. To je to za danas. Evo, uspjeli smo se držati unutar predviđenog vremena. Nadam se da je ovo bilo korisno i zanimljivo. Sljedeći webinar dakle, će se ticati samog Volta i ticat će se veze Inventor sa Revitom, ali više o tome znači, u sljedećim tjednima kada ćemo napraviti opet najavu, pozivnicu i evo, nadam se da ste zadovoljni i hvala vam još jednom na vremenu i sudjelovanju i doviđenja do sljedećeg puta.